Dakle, od početka izbijanja pandemije, vi znate da je to bila jedna od važnijih tema o kojoj smo razgovarali i kada vrtimo nekakvu retrospektivu, evo sada nekih 9 ili 10 mjeseci unatrag, mislim sve na kraju u konačnici javno i dostupno, tko je što i kako govorio. Ja mogu reći da su projekcije Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva financija se pokazale konzistentne, dosljedne u konačnici kada gledate prema samim brojkama i ajde sada ne koristim baš uvijek ono superlative, ali zaista ovoga, među onima najtočnijima. 8,4 za cijelu prošlu godinu, vi znate da zadnja naša projekcija s kojom smo išli javno je bila 8% pad u rebalansu, međutim od rebalansa do kraja godine se dogodilo između ostaloga i zatvaranje pojedinih segmenata našeg gospodarstva, ugostiteljstva, rekreativnog sporta, igara na sreću, što je imalo određenu reperkusiju, pa je ta stopa pada od 8,4% u potpunosti eto na tragu i tih naših očekivanja. Kada gledamo četvrto tromjesečje, taj pad od 7% i njegova dekompozicija dobrim dijelom odgovara, iako on mi u pravilu ne objavljujemo unaprijed i ne govorimo o našim očekivanjima, ali kad gledate i očekivanja vodećih naših makroekonomista, banaka i pojedinih znanstvenih i stručnih institucija, manje više svi su bili na tom tragu.